da bi Bog dao da se umirimo, da se smirimo, da cjelivamo rane jedni drugima, ovdje u Jasenovcu prvo po riječima patrijarha Germana, da praštati moramo, a žrtve zaboravljati ne smijemo, da bi nam sve umirio milošću onom kojem je danas nam dao vječnu hranu za vječni život, Gospod, tijelo svoje i krv svoju, da bi svi mislili za trpezu njegovu u dan suda, dan carstva nebesnog, carstva Oca i Sina i Svetoga Duha, Trojice jednostrukne i nerazdeljive.